vijestima pogledajte. Klub umirovljenika uručuje zahvalnice svima koji su doprinijeli u uređenju kluba. Kuglački klub Graditelj Zaprešić izgubio je od Splita. Klub umirovljenika uručuje zahvalnice svima koji su doprinijeli u uređenju prostora kluba. Brojne tvrtke, obrtnici i institucije donacijama u iznosu od preko 110 tisuća kuna omogućili su umirovljenicima da se danas mogu sastajati u ovako uređenom prostoru. Zaprešićki umirovljenici na tome su mnogo zahvalni. Igra se šah, ljudi kartaju belu. Moram reći, evo sad dva puta već bilo je 30 do 40 ljudi naveče, di se druže i razgovaraju, razmjenjuju svoje iskustvo, probleme, pristupe, šta sutra, pa da ne kažem i sve ovo šta ih muči od bolesti pa dalje. Zagrebačka županija također je doprinjela ovom projektu. Župan Stjepan Kožić istaknuo je kako se u proračunu Zagrebačke županije uvijek nađu primjerena sredstva za umirovljenike. Želim reći evo da će uvijek vrata županije biti otvorena, da ćemo uvijek pomoći i podržavati njihove programe. A ja se nadam da će i poslužiti ili svih nas dobro zdravlje, pa ćemo onda moći niz akcije i aktivnosti odraditi. Svoju zahvalu primila je i delegacija grada Zaprešića na čelu sa gradonačelnikom Željkom Turkom, koji se osvrnuo na obećano otvaranje doma za umirovljenike. Nakon ovog prostora uređenja idemo pomalo i prema uređenju, odnosno izgradnju jednog stacionara ili manjeg doma za starije osobe, prije svega za cjelodnevno druženje i za cjelodnevno obitavanje, koji je pomalo kroz idejno planiranje i kroz zemljište lociramo negdje ovdje u našem Zaprešiću, najvjerojatnije negdje oko Novih Dvora, i u vremenu koje je pred nama ne sumnjam da ćemo i taj projekat započeti, a onda i završiti. Za kraj su nagrađeni i sportski rezultati umirovljenika koji su ostvarili na 18. sportskim susretima u Bistri. Svojim zajedništvom i aktivnostima zaprešićki umirovljenici pozitivan su primjer svim građanima. Rezultatom 5-3 i sa 67 čunjeva razlike, Kuglačice Graditelj Zaprešića izgubile su od Splita. Utakmica 11. kola prve Hrvatske kuglačke lige bila je napeta do samoga kraja, no Kuglačice Splita ostale su koncentriranije i uz malo sreće osvojile su nova dva boda. Imali smo šansu u jednom momentu da prevagne na našu stranu, znači da iskoristimo slabost protivnika jer su u jednom momentu naše suparnice malo lošije počele igrati. Međutim, nismo to iskoristile, prvenstveno ja nisam, imam premalo srušenih čunjeva bez obzira na to što sam osvojila poen. Sam uspjela napraviti veću razliku na svojoj protivnici pa da u zadnjem paru olakšamo našim igračicama da ovako 40 čunjeva je bilo razlike, to je dosta teško zastizati u zadnjem paru i eto, nažalost 5-3 za protivnika. Najbolje u redovima Zaprešića bila je Agata Šutina sa srušenih 548 čunjeva. Iduće kolo Kuglačice Graditelja odlaze na neugodno gostovanje u Zagreb, gdje igraju protiv istoimenog protivnika, četveroplasirane momčadi prvenstva Zagreba. To je dosta prilično teška kuglana, one su izuzetno jake igračice. Neke od nas bolje igraju vani na vanjskim kuglanama nego doma, pa onda, sve je moguće, kugla je okrugla, jel? Nećemo se predati sigurno, ali sada očekujemo baš nekakve ono velike rezultate, bodove, idemo pobijediti u svakom slučaju, a šta bude, bude. Zaprešićke kuglačice ostale su na 8. mjestu prvenstvene tablice sa osvojenih 6 bodova iz 11 utakmica, dok je na samom vrhu i dalje momčad Zagreb za Bokija sa upisanih 10 pobjeda i samo jednim porazom. 22. siječnja u crkvi Marije Kraljice Apostola održati će se liturgijska svečanost sa početkom u 19 sati. 23. siječnja u prostorijama Društva hrvatskih književnika u Zagrebu sa početkom u 12 sati održati će se predstavljanje knjige Borbena Vladovića Neveni Stolnjak. 25. siječnja u galeriji Razvit u 19 sati održati će se otvorenje samostalne izložbe Gabriele Rukelj. 26. i 27. siječnja turistička zajednica Sasko-Sutlanska dolina i Brigi održava drugi sanjkaški kup Marija Gorica. Kup će se održati uz župnu crkvu s početkom u 11 sati, a pozvani su svi.